Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki Dioničar. Danas se na ovom kanalu okrećemo prema kriptovalutama, te ćemo pričati o NFT-evima. Prije svega provjerit ćemo što značava skraćenica NFT i općenito što znače NFT-evi, kako se prije svega razlikuju od kriptovaluta, gdje se kupuju NFT-evi, što daje točno vrijednost NFT-evima, te kako se može zaraditi od posjedovanja ili prodavanja NFT-ova. Prije nego što se bacimo na posao i počnemo s ovom temom, pozivam vas sve koji već niste da se pretplatite na moj YouTube kanal i na taj način podržite moj rad. A svi vi koji želite se pridružiti mojoj Discord zajednici, gdje svakodnevno pričamo o svijetu kriptovaluta i dionica, možete se pridružiti na moj Patreon putem linka u opisu ovoga videa. Vrijednost NFT digitalne imovine u posljednjih nekoliko mjeseci doživjela je veliki rast. Slike u JPG ili PNG formatu postižu cijene od nekoliko milijuna dolara. Danas ćemo točno provjeriti da li je to samo prolazni trend ili inovacija koja će promijeniti sliku investiranja u vremenu koje dolazi. U svijetu trenutno prevladava pomama za kupovinom NFT digitalne imovine i umjetnosti. Iako se zbog trenutne popularnosti smatra da je ovo neki novi trend, NFT-evi su se pojavili još i davne 2014. godine. Već ste i tada mogli kupiti ovaj jedinstveni oblik digitalne imovine za određen iznos vaših kriptovaluta. Prvo za početak moramo i definirati skraćenicu NFT-a. U biti to označava non-fungible token ili u prijevodu nezamjenjivi token. Riječ je o kriptografski zaštićenim djelićima blockchaina koji su osmišljeni tako da predstavljaju nešto sasvim jedinstveno. Stvoreni su kao sredstvo za čuvanje vrijednosti i kao lako provjerljivi dokaz digitalne imovine, odnosno vlasništva na određenim objektima, poput imovine, umjetničkih djela, kolekcionarskih predmeta i sl. Da otklonimo sve sumnje, pojasnit ćemo razliku između kriptovaluta i NFT-ova. Čisto za primjer, jedan bitcoin se lako može zamijeniti za novac, pa za drugi bitcoin i pritom je svejedno čiji je on. Svaki bitcoin ili bilo koja kriptovaluta vrijedi jednako. Međutim, svaki NFT je jedinstven i ne može se zamijeniti s drugima. Kriptografska zaštita u njihovom slučaju osigurava ne samo da se s njima ne manipulira, već se jamči jedinstvenost svakog NFT-a. Prevedeno u stvarni svijet, kune su kao redovne kriptovalute, svaka vrijedi jednako i svejedno je koju kunu imate, dok bi kolekcionarski primjerci bili izuzetno rijetki. Čisto na primjer neke kovanice rimskih novčića starih preko 2000 godina bili bi najbolji pandan NFT-u. Suma sumarum, NFT je jedinstveni komad digitalnog sadržaja koji možete kupiti i prodati. To može biti sličica, GIF, video ili posve nešto treće, ali ključ je o tome da ako vi posjedite taj NFT, nitko drugi ne može imati isti takav, s razliku na primjer fotografije na internetu koja se može množiti i skinuti preko 1000 puta. Ovdje gledamo jedan primjer NFT-a koji se sastoji od 5000 digitalnih fotografija u obliku kolaža koji je bio prodan u trećem mjesecu ove godine za skoro 70 milijuna američkih dolara te se smatra najskupljim NFT-em u svijetu. Ovaj NFT se smatra među najskupljim umjetničkim djelima među živućim trenutnim umjetnicima. Za razliku od fotografija, NFT-evi mogu biti drugi oblik digitalne imovine. A ovdje gledamo čisto primjer jednog zakucavanja od poznatog košarkaša LeBron Jamesa koji se procjenjuje za 50.000 američkih dolara. Nezamjenjivi tokeni kupuju se i prodaju jednako kao i druge kriptovalute. Transakcije se odvijaju kroz specijalizirane mjenjačnice, a imovina se pohranjuje u digitalni wallet, a zapisi o njima se trajno pohranjuju u blockchainu. Poznate internet stranice gdje možete trgovati NFT-evima su OpenSea, to je trenutno stranica na kojoj se nalazimo, pa nadalje Juggerworld, BakerySwap, TreasuryLand, a od NFT novčanika svakako preporučujem da istražite i provjerite MetaMask Wallet, Trust Wallet, Alpha Wallet i Pillar. Trenutno je možda najpopularnija internet stranica za trgovanje NFT-eva upravo OpenSea. Možete vidjeti da postoji razni izbor kolekcija koje možete svakodnevno provjeriti, a sami možete kreirati svoje NFT-eve koje možete staviti na prodaju ukoliko to i želite. Ovdje možemo vidjeti najpopularnije kolekcije iz NFT-eva u posljednjih 7 dana, a čisto za primjer možemo otvoriti neku kolekciju da bismo vidjeli što se nalazi na njoj i kakvi sve NFT-evi se mogu kupiti i trgovati. Ovdje svakako valja obratiti pažnju na raritete, odnosno koliki broj NFT-eva će biti ukupno izdan u određenoj kolekciji, a ovdje možemo vidjeti da je riječ o podatku od 20.000. Možemo vidjeti da trenutno i postoji oko 10.000 vlasnika ovih NFT-eva i također možemo provjeriti točno koje sve NFT-eve možete kupiti i za koji iznos. Ovdje možete vidjeti pojedinačno i sve NFT-eve koji su na prodaji, možete ukoliko vas i zanima točno više podataka, informacije određene me odabrati tako da kliknete na njega i kada vam se otvori novi prozor, možete točno vidjeti po kojoj cijeni se prodaje ova NFT, cijene su izražene u Ethereum kriptovaluti, te možemo vidjeti da ova NFT vrijedi 4 Ethereuma, što je po prilici oko 17.000 američkih dolara u ovom trenutku. Možete također i staviti svoju cijenu koju želite ponuditi za ovaj NFT ukoliko ga želite kupiti, te možete vidjeti trenutno aktivne ponude za ovaj NFT. Mnoge kriptovalute imaju stranice gdje možete kupovati, odnosno tradati NFT-ovima upravo za te određene i odabrane kriptovalute. Ovdje smo čisto za primjer na stranici gdje možete kupovati i prodavati NFT-eve za Cardano kriptovalutu.
možemo vidjeti trenutno najpopularnije, najzanimljivije NFT-eve, možete vidjeti točno za koliko ADA možete kupiti određeni NFT, možemo vidjeti i zadnje dodane NFT-eve, možete vidjeti da se kreće raspon cijena od par ADA pa do par stotina i par tisuća ADA. Pitanje s kojim sam se već i puno puta susreo je što NFT-u zapravo i daje toliku vrijednost. Pravu vrijednost NFT-u će zapravo dati njegova unikatnost i jedinstvenost, jer kao i svako drugo umjetničko djelo, upravo je ono jedinstveno i jedino vi imate pravo vlasništva nad tim NFT-em. Također, ukoliko i sami stvorite određeni NFT i stavite ga na prodaju, možete odabrati da od svake sljedeće prodaje dobivate određeni postotak provizije, što svakako i nije zanemarivo ukoliko baš ta NFT dosegne ogromnu vrijednost u razmjeru s novcima, odnosno dolarima. Na pitanje gdje se sve mogu koristiti NFT, postoje različiti odgovori, ali prije svega koristi se u obliku kolekcionarstva, umjetnosti, ali također i u zadnje vrijeme kod gaming industrije, odnosno kod igranja igrica. U današnje vrijeme postoje mnoge popularne internet igrice gdje možete upravo i stvarati i skupljati vlastite NFT-eve te na taj način stvarati vlastitu kolekciju. Ukoliko želite, možete ih prodavati drugim korisnicima i na taj način jednostavno razmjenjivati i trgovati putem kriptovaluta i NFT-eva. Na pitanje kako zaraditi od NFT-eva postoji naravno više odgovora. Prvo, možete jednostavno kupiti jedan NFT i prodati ga po znatno većoj cijeni ukoliko je dosegne. Drugi je, možete sami stvoriti određeni NFT i isto tako zaraditi prodavajući ga po nekoj cijeni koju samo odaberete. Ono u biti što predstavlja glavnu karakteristiku NFT-eva su svakako autentičnost, ograničene količine, transparentnost, ali i nepromjenjivost NFT-eva. Ono što sam ostavio za kraj je pitanje za razmišljanje svima nama. Da li je trenutno tržište NFT-a prenapuhano i precijenjeno, te da li je doživio jedan veliki hype? Da li se trenutno isplati uložiti nešto više novaca u NFT-eve nego u kriptovalutu? Ukoliko imate svoje razmišljanje o NFT-evima, da li već trgujete ili eventualno kreirate NFT-eve, podijelite ih slobodno u komentarima ispod ovog videa. Do sljedećega puta, sretna vam ulaganja i lijep pozdrav!